Dobrodošli u Pozitivno. Sada ćemo odmah krenuti put Klisa. Kolega Branko Dobrota i njegova ekipa posjetili su jedan posebno zanimljiv muzej koji je poznat diljem svijeta. Pored već osvojenih nagrada, muzej Masline Klis prepoznati je od posjetitelja koji su ga ocijenili najboljim ocjenama na turističkoj platformi TripAdvisor, kao i na popularnoj tražilici Google. Pa evo, ova godina je pri kraju i nju završavamo otprilike sa 35.000 posjetitelja. Mahom radi se o stranim posjetiteljima, odnosno turistima koji su u obilasku u Srednjoj Dalmaciji i koji su posjetitelji tvrđave Klis, jer ujedno su i posjetitelji muzeja Masline na Klisu. Imate i zavidnu suradnju sa obrazovnim ustanovama? Sporazum sa županijom Splitsko-dalmatinskom nastavlja na jednu itinerar osnovnih škola da dovoze djecu ovdje i da im pokazujemo prirodnu i kulturnu baštinu u uzgoju maslina, ali i u prehrani i u tradicijskoj kulturi života. I mislim da ovakvi projekti zaista bude nadu da područje Dalmatinske zagore može živjeti i može ponuditi turistima i svima ostalima izniman jedan doživljaj. Ovdje je nekad bio surovi kamenjar? Ovdje je bila pustoš zapravo i prije 15 godina počelo se raditi. Evo, danas imamo muzej Masline koji je zapravo konkurent za najbolji muzej u Europi. To je na ponos svih nas. Ovakvi projekti imaju podršku naravno lokalne samouprave, ali ne samo nas, nego i županije, Vlade Republike Hrvatske, tako da kroz EU fondove može se puno toga ostvariti, ne samo u javnoj infrastrukturi, već i ovakvi privatni projekti mogu pronaći svoje mjesto pod suncem. Tim Arheološkog muzeja Split radio na materijalima koji su vezani za povijesni aspekt razvoja maslinarstva. Dio zbirke Arheološkog muzeja nalazi se izložen u muzeju u Klisu. Arheološki muzej surađuje na dva načina. U ovom prvom teoretskom dijelu dali smo gospodinu Poliću, odnosno ovome projektu, dali smo nekakav povijesni kontekst i pripremili zapravo osnovne podatke o tome kad je počeo uzgoj maslinarstva na ovom prostoru, do posudbe građe poput ove ambalaže, amfora iza nas ili ovih lucerni iz Arheološkog muzeja. Ovo je dio jedne vrlo pozitivne, vrlo kvalitetne priče koja u ovome projektu je dio šire priče koja zapravo uključuje Muzej maslinarstva da je samo jedan razvojni proces, a zapravo nas uvodi u najsuvremeniji pogon na ovim prostorima, program proizvodnje maslinovog ulja, i zapravo posjetitelji nakon ovoga obilaska muzeja dolaze u taj pogon i mogu se uvjeriti na koji način se danas proizvodi to maslinovo ulje. Nagrada koju Klišani priželjkuju dodjeljuje se pod pokroviteljstvom Vijeća Europe. Riječ je o najvažnijem priznanju za muzejsku djelatnost u Europi. Hrvatska je ove godine prvi put zastupljena sa dva muzeja. Nakon muzeja Poksiomena na Lošinju, ove godine imamo nominiran muzej Masline i muzej grada Rijeke. Osim nas tu je bio i muzej Bilbao, odnosno Guggenheim i ostali veliki muzeji, ali nije bitna veličina muzeja, nego poruka koju muzej šalje. Sadržaj muzeja pažljivo je biran, tako posjetitelji muzeja mogu shvatiti važnost masline i naučiti nešto novo o maslinovom ulju. Muzej Masline je stabilan projekt koji će u buduće privlačiti sve više posjetitelja i pružati kvalitetnu uslugu kulturnog turizma u Dalmatinskoj Zagori. Ako niste znali, Konavoski vez intenzivno živi u 21. stoljeću. A tko čuva tradiciju Konavoskog veza, reći će nam naša Sandra Lacković. Iako se Konavoska narodna nošnja danas nosi samo u posebnim prigodama, Konavoski vez intenzivno živi u 21. stoljeću. Tradiciju čuva zavičajni muzej Konavala u Čilipima. U ovoj poprsnici ženske košulje ima više od 120.000 uboda iglom. Konavoske vezilje okupljene na radionici pošle su korak naprijed. Rekonstrukcijom starih poprsnica iz 19. i početka 20. stoljeća stvorile su nove kompozicije. Rezultat izložba Konavoski kaleidoskop. U Konavoskom vezu ovaj je dio kolač i on uvijek stoji ovako uspravno i imaju dvije perajice i pored njega ide ta ošva. Mi smo nazvali ovo kaleidoskopom jer smo po prvi put Konavoske kolače veza okrenuli i dobili smo nove oblike, nove nekakve vizualne igre. Velike kompozicije teže su i zahtjevnije od starinskog veza, jer vezilje su sve pojedinačne elemente uklopile u četverokute, umjetnost i umijeće, kombinatorika i preciznost. Apsolutno, matematika, ako falite jedan ponad neštima. Ja bih sve prije govorila kako su one nepismene.
znali ono što ja ne znam složiti. Da, sve je matematika. Ako nema, onaj... Ako nije točno, ako fali neđe žica, jednostavno ne ide dalje. Veze se ko što se konavski inače veze, onaj, krive strane i po nekakvim mustrama, onim počecima stvari. Tako da... Ja sam to počela, ovaj vez je rađen jedno 4-5 mjeseci, taj veliki. Nemjerljiva je vrijednost uloženoga truda u 30 izloženih radova. 190 sati rada, otprilike 2 godine pomalo. I 1135 metara konca u 3 boje. I inače to se pravi samo za svoju djecu. To moram reći. Jer je to, mislim, puno opunjenje, puno posla i samo za djecu. Vezu konavoke i nevjeste. Umijeće održavaju živim. Cijelu trudnoću sam radila ovaj vez, da. 9 mjeseci, ali to je ono baš bilo polagano i ono nisam htjela da me to opterećuje nekako ono, da imam neki kad moram završiti. Mene to strašno opušta i ja sam rekla, to je najbolja psihoterapija. Zaljubila sam se i meni je konavoski vez kao vez nešto opuštajuće, antistresno, uvijek kao štite moj rad i ovoga. Jako sam sretna i ponosna što mi već, evo, ja 9 godina, radionica radi 10 godina, što vezemo, što smo uspjeli organizirati ovako predivnu izložbu s našim radovima. Konavoski vez, podsjetimo, 2015. zaštićen je kao kulturno nematerijalno dobro. U Konavlima ima još mimo ovih vezilja, jedan veliki broj i u gradu, jako puno žena u gradu, koje se bave ovim. Ovo je jedna nova vrsta nekog umjetničkog proizvoda, jedan stvarno, osim što je korištenje uzoraka nekakvog baštinskog, on sa svojom kombinatorikom, recimo, postaje nešto vrlo osobno i vrlo puno drugačije nego klasični suvenir. Redizajnom baštinskog uzorka, suvremenim pristupom očuvanju tradicije, konavoski vez dobio je dodanu vrijednost. Naš gost je osnivač i glavni urednik portala Novi život.net, Nena Dađić. Kada i zašto ste osnovali portal? Portal Novi život je osnovan u svibnju 2015. godine, a u stvari je samo kulminacija nečega što je postojalo od ranije, budući da sam se izdavaštvom bavio, pa mogu reći, dugi niz godina, negdje od 2009. 10. godine, kada sam započeo sa jednim vjerskim blogom. Nakon toga sam bio glavni urednik jednog crkvenog časopisa, a cijela ideja se pojavila kada sam čuo jednu propovijed, a u stvari ta propovijed, jedan posebno citat u toj propovijedi me ponukao da osnujem takav portal u kojem bi se proklamirale ne toliko nekakve vijesti iz crkve, iz kršćanskog svijeta i tako dalje, nego čista duhovnost u smislu da se objavljuju poznati kršćanski autori, prijevodi tih autora na našem portalu, te na takav način u stvari proklamira evanđelje Isusa Krista i Božja riječ. Koju tematiku obrađujete na portalu? Najvažnija stvar u stvari oko tog portala je da se proklamira Božja riječ, no na portalu se mogu naći i druge kategorije. Posebno smo ponosni na kategoriju duhovnost, na kategoriju evanđelje dana, na molitve, no tu možete naći i razno razne životne priče, lijepe priče iz života, poučne priče koje će potaknuti ljude na ono što mi proklamiramo i što propovjedamo, a to je obraćenje Isusu Kristu na vjeru, a i na neka dobra djela koja će ih osokoliti da ih čine. Tko su vaši autori i suradnici? Autori i suradnici su se i mijenjali i postoje trenutno sada razno razni iz različitih denominacija kršćanskih. Postoje uglavnom na našem portalu prijevodi stranih autora, a na portalu je objavljeno do sada nekoliko tisuća članaka. Između ostalog, posebno bih naglasio i na čega sam jako ponosan i čim sam zadovoljan, je da smo prije nekih 2 godine uspostavili suradnju sa velikim kršćanskim organizacijom koja se bavi nakladništvom putem online izdavaštva, a to je Desiring God, od koje smo dobili posebno ovlaštenje kao prevoditelji njihovog sadržaja za naše tržište. Tu se također The Gospel Coalition,
koji su poznati kršćanskom svijetu, Nine Marks i tako dalje. Posebno sam ponosan na neke autore koji dugi niz godina rade, neće mi se spominjati imena da ne bi nekoga povrijedio ako ga ne spomenem, jer se ne mogu ni svih sjetiti, ali sam poseban, oni svi znaju, ponosan sam na njih, oni svi znaju ko su, tako da evo, blagoslovljeni smo s njihovim radom. Kako ste zadovoljni sa brojem pratitelja, odnosno kakvi su odjeci? Odjeci su iznad svih očekivanja. Prema Google analitici koju mi vodimo, koju ja vodim kao glavni urednik portala, posjeti su više milijunski. Znači mi brojimo od 3 do 5 milijuna posjetitelja mjesečno, s time da su to uglavnom, kada gledamo demografiju tih posjetitelja, uglavnom su to starije stanovništvo, negdje iznad 45 godina, a najveći posjetitelji nam naravno dolaze iz Hrvatske, nakon toga odmah iz susjednih zemalja, iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine, iz Njemačke, Austrije. Što se tiče konkretnih nekih odjeka, ok, ovo je čitanost i s time smo zadovoljni, no bitnije je ono što se događa s ljudima kada pročitaju naše sadržaje, ima li to kakve odjeka kod njih u njihovim životima. Puno puta su nam se javljali ljudi, imamo brojne primjere ljudi koji su oduševljeni ili nekim sadržajem ili potaknuti nekim sadržajem, pa smo se čak i molili za njih, imali smo zajedničke razgovore preko video poziva, dušobrižničke razgovore smo vodili s njima i puno njih su u stvari doživjeli takvo iskustvo, osim što su pročitali nešto, vidjeli ili poslušali, da to utječe na promjenu njihovog života, na obraćenje, na stvarno poimanje vjere i odnosa s Bogom. Vi kažete za sebe da ste ekumenski portal. Sve što se objavlja na Novom životu je stvar uredništva, odnosno naših suradnika i mene samo, koji moram potvrditi u stvari da će se nešto objaviti. S druge strane smo također i ekumenski portal, mogu to tako reći, zato što su suradnici, kako sam i ranije naveo, uglavnom pripadnici različitih denominacija. Nismo se ograničili sad na neku denominaciju koja pripada protestantskom nekom okrugu ili katoličanstvu samo ili pravoslavlju, nego smo, budući da je radosna vijest, kako mi vjerujemo Isusa Krista, potrebna svim ljudima, svih različitih i staleža i svih različitih denominacija da je čuju, mi smo se u stvari fokusirali tako da ne naglašavamo određenu pripadnost nekoj denominaciji, nego prije svega poruku evanđelja. Poruku evanđelja ljudima koji sve više okreću leđa takve poruci, koji okreću leđa Božje riječi, koji okreću leđa evanđelskim vrijednostima i samom poruci Isusa Krista. Vi ste pripadnik protestantske reformirane kršćanske crkve. Kako surađujete i u životu i u poslu sa pripadnicima drugih vjera i religija? Da, ja sam pripadnik, osim što sam pripadnik, sam i pomoćni župnik protestantske reformirane crkve u Tordincima, gdje služim već dugi niz godina također. A što se tiče suradnje i što se tiče same komunikacije, budući da sam zaposlen također u javnoj upravi, je na vrlo dobroj razini, iako postoje određena nerazumijevanja, neslaganja i svega što s čime se inače susrećem. Međutim, suradnja i komunikacija je jako dobra, a čak smo, evo, na svom radnom mjestu kod mene neki ljudi s kojima sam razgovarao, koji nisu znali, prva stvar je zanimljiva, moram samo naglasiti, istaknuti da me pitao, jer slavite vi Božić, jer slavite vi Uskrs, zato što su ljudi tu na našim prostorima totalno neupućeni, što se tiče i protestanata i evanđeoskih kršćana općenito. Ali mnogi su se, baš iz tih razloga neki, zato što sam ja, zanimljivo im je na poslu što sam ja kao nekakav svećenik njima i urednik nekog kršćanskog portala. I onda im je to čudno kako ja mogu raditi negdje u isto vrijeme i služiti kao svećenik. Međutim, neki su čak bili potaknuti da su došli kod nas na bogoslužje, u našu crkvu, s mog radnog mjesta. Zanimali su se više za općenito protestantizam, tako da smo na takav način mogli im prenijeti što vjerujemo. Koliko je bitno to razumijevanje za svakodnevni život? Svakako da je bitno razumijevanje, ali tu se ne bih toliko govorio o razumijevanju koliko je bitno o nekom suživotu i načinu na koji mi u stvari živimo tu vjeru.
Što se tiče samog razumijevanja i tolerancije u ovom mjestu gdje je miješano stanovništvo u kojem ja služim, postoje, dakle, većina je katolika i ostatak su protestanti. Nemamo nikakvih problema, međusobno se toleriramo, postoje i brakovi za mješoviti u kojemu su suprug, na primjer, katolik, supruga protestantkinja, kalvinka, kako ovdje nazivaju. No, možda u nekim, onako što se tiče teologije ili nekih teoloških neslaganja, i dalje tu postoje neka, što je razumljivo, neki problemi. Kakvi su vam planovi za budućnost? Planovi za budućnost su dosta veliki. Naša prva i osnovna stvar je da propovjedamo kroz naš portal Evanđelje, da prenosimo poruku Evanđelja Isusa Krista drugima i na takav način proslavimo Boga. To nam je primarna i funkcija i dužnost. S druge strane, u posljednje vrijeme smo se dosta orijentirali ne samo toliko na portal, koliko na društvene mreže na kojima imamo vrlo dosta veliki broj pratitelja. To su stotine tisuća pratitelja, imamo na Facebooku, imamo na Instagramu, YouTubeu, TikToku. I na njih se više sada fokusiramo na način da dođemo do mlađe populacije koja je više okrenuta nekakvim platformama kao što su Instagram, TikTok. Tako da za njih, evo nekih možda 6 mjeseci posljednjih, kreiramo pogotovo kratke video zapise, takozvane reelse na Instagramu, shortse na YouTubeu, kako bi baš doprinijeli na takav način i utjecali na mlade ljude da razmišljaju o životu, a da ih to na neki način isto privede vjeri, privede obraćenju Bogu i privede samom razmišljanju o nekim vrijednostima koje su tako zaboravljene i koje su na takoj niskoj razini posljednjih godina i posljednjih dana. Hvala vam na ovom razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala vama što ste me pozvali u vašu emisiju i ja vama želim svako dobro. Sada ćemo malo otići u vrijeme antičkih Grka. Tamo nas vodi kolegica Maja Zrnić, a ispričat će nam jednu gastronomsku priču. Što su jeli ljudi koji su živjeli na otoku prije nas? Jesu li jeli finije i zdravije nego mi danas? Odgovore na ta pitanja potražili smo u srednjoj školi Hvar, izdvojena lokacija u Jelsi. Zanimljivo je raditi kolače, slastice, volim jesti. Dosta ćemo tu naučiti sa nastavnicom i mislim da ću ja doma moći sebi sama i svojima kući raditi kolače. U oživljavanju prošlosti došlo je do suradnje s Arheološkim institutom iz Zagreba. Najprije su arheolozi istražili antičke izvore i pronašli recepture koje su stare više od 2400 godina. Uglavnom oni su istražili te stare recepture. Mi smo ih, kažem, napravili, prilagodili ako treba, jer, kažem, to je pisano davno i sad to treba zapravo napraviti, formirati, ponovo oživiti, napraviti taj kolač, vratiti ga nekako iz prošlosti. Napravili smo grčku tortu sa sirom, ječmeni kolač farmakos, basinjas i sezamides. Dakle, ja ću vam sad pokušati ukratko kazati koje su nam namirnice. Tu najbitnije, naravno, one koje su se zapravo i nalazile u Starogradskom polju. Dakle, maslinovo ulje, brašno, med i uz dodatke, dakle, sezama, maka, datula, suhih smokava. Dobri su, nije teško ih za napraviti, zabavno je za raditi i nauči se nešto novo uvijek. To nam se peče grčka torta sa sirom. Ona se sastoji od tijesta koje radimo od brašna, meda i maslinovog ulja, a nadjoj se naravno radi od svježeg sira i kažem, ona se može servirati na 3 načina. Dakle, imamo ovu bez dodataka, imamo drugu varijantu u koju dodajemo malo lavande i treći način serviranja i posluživanja je, dakle, ova klasična uz preljev od meda i maka. Kušali smo okuse drevnih slastica i usporedili ih s kolačima koje jedemo danas. Oni su nekako lagani i nemaju toliko puno šećera i ovih drugih raznih dodataka. Po meni su lepršaviji i vrlo su interesantni okusi, recepti iz davnina i to se rađeno ovdje na otoku puno prije nas.
U ovom projektu eksperimentalne arheologije i oživljene prošlosti, kojeg sufinancira Splitsko-dalmatinska županija i Ministarstvo kulture i medija Republike Hrvatske, organizirana je velika izložba učeničkih radova. Posebno zanimanje izazvale su grčke antičke slastice. To je ono nešto što je zdravo i što se zapravo u cijelom svijetu promiče kao mediteranska prehrana, ona koja daje nekakvu i snagu i dugovječnost i zdravlje. Svima se svidjelo tako da su jeli, svi tako, skoro nema svega, no ostalo je malo, ajde, dobro. U planu je ponuditi jela i slastice drevnog farosa gostima otoka Hvara i tako im pružiti zanimljivo i autentično gastronomsko iskustvo. Kažu kako su oni najstarije dobrovoljno vatrogasno društvo u Europi. Zašto su i kako nastali, ali i još ponešto o njima, reći će naš Martin Lukavečki. Na Podravskoj ravnici, nedaleko od Ludbrega, raširilo se simpatično naselje Hrženica. Podijeljeno na pustine, donji kraj, gornji kraj i gradilišće. 300 domaćinstava, 800 stanovnika. A po čemu je poznato? 70. godina tu je snimana popularna TV serija Mejaši, no vatrogasci su posebna priča. U nasilju s razlogom postoje tri ekipa Svetog Florijana, nebeskog zaštitnika vatrogasaca. Prvi je na vatrogasnom domu i čuva one koje izlaze na intervencije. Drugi u pustinama, dijelu nasilja gdje je početkom 19. stoljeća buknuo veliki požar, a treći u kapelici. Imamo ekip Svetog Florijana, naša kapelica, je i tu je proštenje i nas je taj Sveti Florijan u ono doba dok se ne smije slaviti. Mi smo napravili takvu zabavu kao on nas hrani cijelo leto. Mi smo imeli za benzin, za ovo, za ono, sve one tekuće potrebe. Hrženica je bilo prvo selo izvan nekadašnjih trgovišta i gradića u koje je prodrla vatrogasna ideja. Za to je, kažu, zaslužan ondašnji seoski učitelj Kondrant Klingspögl. DVD Hrženica djeluje već punih 150 godina. To je najstarije dobrovoljno vatrogasno društvo osnovano u seoskoj sredini na području Europe, a možda i šire. Stjepan Novak, član je DVD-a 47 godina. Obnašao je niz odgovornih dužnosti, dobro poznaje povijest mjesta, pa i predaju o požaru kojega je poharao 1901. Kod jedne obitelji Čmigović krava sa repom bacila ono svjetiljku, štala se zapalila, poslije štagalj, kuća, a bije pogodni vetar koji je nosio i tako je cijelo jedan dio sela izgorio. Danas je društvo dobro opremljeno, a za uspomenu još čuvaju vatrogasnu zaprežnu pumpu iz 1892. Stotinjak članova ponosno baštini tradiciju vatrogastva u svojem mjestu. Vatrogastvo je u manjim sredinama uvijek neki pokretač i osnovica društvenog života. Okupljamo jako puno mladih, pa nam se priključuju njihovi roditelji, a i sve važne aktivnosti u povijesti su se događale oko vatrogastva i nekih drugih manjih udruga koje imamo u naselju. Gotovo da nema kuće u Hrženici koja tijekom 15 desetljeća nije dala barem jednog vatrogasca. U Davidovoj ih je obitelji troje. Uključio sam se zato što me počelo zanimati i divio sam se kako gasio požare i spašavaju nesrećene. A znači mi jako puno zato što ja hoću nekome spasiti život. Članica DVD-a sam kojih 6-7 godina, a baš članica mladeži sam 3 godine. Ponosna sam na to što radim i želim nastaviti svakako. Ja imam 6 unuka, od tih je 5 vatrogasaca. Ovaj mali ne bre biti, sad je 7 mjeseci star. Društvo sudjeluje na mnogobrojnim natjecanjima druženjima. Tu su brojna priznanja, pehari i diplome za uspješno djelovanje. 83-godišnji Ivan Novak u vatrogastvu je 5 desetljeća. Sudjelovao je u gradnji vatrogasnog doma, godinama bio blaganik društva. Pamti vesele vatrogasne zabave. Što za vas znači biti vatrogasac? Pa to je plemenita stvar, moj pojam, ne? Braniš sebe i braniš ljudstvo. Jedno selo, jedno vatrogasno društvo. Manje više vatrogasci su je prva linija obrane, ne bom rekao, našega sela, nego u cijeloj državi. Ipak manje više u koje god doba dana vi pozovete vatrogasce, imate sigurno desetak, ako ne i više
članova operativnih na svakoj intervenciji. Iza njih su brojne intervencije, poplave, požari, pijavice. Ponose se činjenicom da su najstarije seosko dobrovoljno vatrogasno društvo u Europi. Pa je na blagdan Svetog Florena, 4. svibnja, u Hrženici veliko proštenje. Odlazimo malo u Bosnu i Hercegovinu. Tema su suhozidi, a sve o njima reći će nam naš Miljenko Karačić. Kamen je jedan od zaštitnih znakova Hercegovine. Od pamtivijeka ljudi su kamen oblikovali i koristili ga u gradnji. Tako su nastali i kameni suhozidi. Vremenom se gradnja modernizirala. Beton i drugi materijali postali su dominantni, no stare kuće, staje, ograde i velebne građevine naživjele su svoje graditelje i cijela stoljeća. Imamo divne primjere, recimo Dalsona, starog grada, također znači, u Ošanjcima Kostoca, unutar hidroelektrane Rama, koja je najveća nasuta brana u Europi, 100 metara, 1.400.000 kubičnih metara ogromnog kamena, naprijed je armirano-betonski ekran, a između jedan fini prelaz od 3 do 8 metara debljinog suhozida. Ali tu se nalazi, vjerovali ne, 66.000 kubičnih metara suhozida. A onda opet suhozidna granica Republike Hrvatske u Zavali Gorice Grude, stara točno 301 godinu nakon požarovačkog mira. Da ne kažem isto ogromni, monumentalni spomenik kakav je uskotračna pruga od Gabele do Zelenike sa odvojkom za Dubrom. Znači u 3 godine ljudi su ručno napravili fantastične stvari, znači skoro 200 km pruga. Drevni spomenici vremena preživjeli su i ratove i klimatske promjene i živjeli s prirodom. Dvojica ljudi pobrinuli su se da važnost i umijeće suhozida otrgnu od zaborava. Frano Oreć iz Posušja i Krešimir Šaravanja iz Mostara. Mi smo 81 dnevnicu bili na terenu od Konavla, od Konavla, Dubrovnika pa do Livna. Obišli smo cijelu Hercegovinu, naravno, obišli smo onoliko koliko smo smjeli, jer je to bilo vrijeme korone, kad nije bilo dozvoljeno snimanje zraka, nije bilo dozvoljeno ono što smo želili, ali sad nastavljamo. Kad smo sve to skupili, otprilike 5000 nešto snimaka napravili, razumijete, 1000 stranica smo napisali, onda smo rekli dijelimo 3 knjige. Prva knjiga iz trokinježja Hercegovački suhozidi pod naslova Zamrznuta priča u kamenu o nekadašnjem življenju i odnosu prema okolišu ugledala je svjetlo dana. Postoje u najkraćem 2 vrste gradnje, takozvana tvrda gradnja koju učimo studente građevine arhitekture ili kroz cijelo školovanje i suhozidna gradnja koja je nažalost nastavno i stručno zapostavljena, ali jako vrijedna, znači gradnja naših predaka o kojim evo, kroz ovu knjigu pokušavamo govoriti. Knjiga, iako je se učilišni udžbenik, je pisana dosta popularno, razumljivo, sa ciljem da je pristupačna velikom broju ljudi i ona govori o samoj toj tehnologiji, govori o susjednim područjima, znači ovo je priča Mediterana, ali i jugozapadne Europe, pa sve do Novog Zelanda i Perua. Predavanje o suhozidima danas slušaju i studenti građevinarstva u Mostaru. Od ove akademske godine to je izborni predmet. Druga knjiga obradit će 30 lokaliteta u Hercegovini, a treća će biti priručnik za obnovu suhozida, usnulih svjedoka koji svjedoče o skladu čovjeka i prirode. Poštovani gledatelji, evo jedne misli za kraj. Nikada nemoj osuđivati druge, jer svaki čovjek vodi bitke koje ti nisu poznate. A vi dalje budite uz nas, potražite nas na društvenim mrežama i platformi HRTi. Pišite nam na adresu pozitivno@hrt.hr. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.